Začeti za Križevci, Belčić, Šajan, Krkač, za Karlovac, Rosandić i Leopold za Dinamo i Vuco Zagal. Evo ga, uspješni start, da vidimo sada Kašik, to je još jedan odličan šprinter, bio je za juniore drugi u dvorani, ali tu Farkaš već dostiže Kašika, sada ispred njega i Belčić koji također posjeduje određenu brzinu, da vidimo Farkaš ovdje izlazi kao vodeći, 34-14 je njegov najbolji rezultat, 33-19 je juniorski rekord, Farkaš je prva godina stari junior, ide uvjerljivo napred, i bit će to rezultat negdje bliže 33, 33-81, evo osobni rekord za Farkaša,